ministarstvo prihvatiti da se zaista ministar Beroš nema mogućnosti, neće prihvatiti i to znamo da neće prihvatiti i znamo da je moć ruku HDZ-a izuzetno važna. Ja vas moram podsjetiti i to uvijek podsjećam. Mi dođemo čak s nekim prijedlozima oporbe koja bi trebala vladajućima biti prihvatljiva, koja nije svjetonazorska, koja je vrlo jednostavna, koja je čak onako jednu odredbu mijenjate samo da nekom olakšate život. Da, ako vi olakšate život 100 ljudi, nešto ste dobro napravili. HDZ, nema šanse da to prihvati. Ja sam u nekoliko navrata molila i rekla, ok, nemojte prihvatiti moj prijedlog. Dajte to kod sljedeći put ugradite. Nemam ja potrebe spomenice, zasluga, pa reći da je to moj prijedlog. Sjećate se priče koja je bila sa menstrualnim potrepštinama. Dakle, zašto nisu prihvatili? I na kraju nisu išli na 5%, što je bilo jedino normalno, nego su išli na 13%. Zašto? Zato što mogu. Prema tome, nema šanse.